tema razgovora, naravno, ekonomija i uvijek ekonomija. Drago mi je da Mostar u 2022. godinu ulazi s ambicijom daljnjeg rasta gospodarstva s jedne strane, s druge strane, naravno i rasta životnog standarda građana. Ono što nas veseli je da gradonačelnik namjerava, naravno, i ove godine organizirati gospodarski forum. Kako ste čuli, u mjesecu travnju, ono što bi mi sa hrvatske strane cijenili je značajnija, odnosno intenzivnija suradnja hrvatskih poduzeća i naravno bosansko-hercegovačkih, i to je ono za čim ćemo ići. Upravo zbog toga hrvatska delegacija na ovom forumu u mjesecu travnju bit će snažna. Ideja gospodina gradonačelnika je bila, ja sam to naravno prihvatio, da predstavi mogućnosti ulaganja u sam grad Mostar, odnosno u industrijsku poslovnu zonu grada Mostara. Malo smo razgovarali o gospodarstvu, o trendovima u Mostaru, o planovima grada Mostara. Dotakli smo se i sajma u gradu Mostaru koji će se održati vjerojatno u 4. mjesecu, razgovarali o mogućnostima zajedničke suradnje Republike Hrvatske i grada Mostara. Isto tako razgovarali smo o gorućim problemima u gradu Mostaru poput komunalnih problema i deponije grada Mostara. Evo, bilo je jako ugodno razgovarati s gospodinom ministrom i zahvaljujem se na posjeti gradu Mostaru.